Prva grupa je nastala na 17-godišnjem iskustvu rada sa bankama i osiguranjima. Trenutno se sastoji od 3 društva gdje je osnovni biznis kreditno posjedovanje i posjedovanje u osiguranju. Radimo sa većinom banaka, isto tako i sa osiguravajućim društvima. Osim toga, osim osnovnog biznisa, stvorili smo cijeli jedan ekosustav povezanih poslova i partnera koji onda zapravo čine cjelokupnu uslugu koju nudimo klijentima. Prepoznatljivi smo po angažiranijem pristupu, po boljem odnosu i edukaciji prema našim ljudima koji onda tu posebnu energiju prenose klijentu koji na kraju to osjeća kao bolju i kvalitetniju uslugu. Misija Pro Grupe je biti za klijente koji razmišljaju o kreditu ili osiguranju najpoželjnije mjesto na koje se može obratiti i gdje će naći specijaliste bankare u koje ima povjerenje da će pronaći za njegove želje i potrebe najbolje rješenje. Kroz pandemiju prolazimo prilično dobro, zadržali smo uvjete kakve smo imali prije, odnosno čak i povećali plaće, zaposlili nove ljude tako da smo se gotovo uduplali u međuvremenu i ono što je bila mala promjena, malo smo se prebacili više na ove digitalne kanale, odnosno ljudi nam manje fizički dolaze, ali mi smo zapravo na kraju uspješniji. Klijentima olakšavamo realizaciju kredita na taj način što na jednom mjestu može saznati uvjete gotovo svih banaka. Osim toga, klijentima pomažemo i u pregovaranju sa bankama i trudimo se da dobije najbolju ponudu koja je na tržištu. Ono što je najbolje od svega, što klijent nas ne plaća, za njega je sve besplatno jer nas banke plaćaju po uspješno realiziranom kreditu. Gdje želimo biti za 5 godina, zapravo gledam kroz jednu drugačiju perspektivu. Želimo mi biti poželjni poslodavac, želimo stvoriti još bolji tim, njih, naše ljude koji će biti zadovoljniji, koji će tu energiju i znanje svoje širiti prema klijentima još bolje nego danas. Sa time će profitirati i klijenti koji će onda dobivati tu uslugu puno bolje, puno transparentnije i znaće zašto smo mi najbolji na tržištu, a onda će se to naravno odraziti i na naše rezultate i na daljnji rast. Poduzetnički mindset, osim jednog vrlo kvalitetnog projekta koje treba podržati, za mene znači i način razmišljanja. Način razmišljanja koje trebamo širiti svaki od nas ponaosob, svi koliko god možemo u svojoj okolini, od mikrookruženja prema širemu. To je nešto što nam nasušno treba da bi hrvatska ekonomija, odnosno ono gdje želimo svi skupa biti, došla do toga ne linearno nego eksponencijalno. Ono što je vrlo važno da se poruči mladim poduzetnicima da budu dio rješenja, a ne dio problema. Dakle, nemojte stalno nešto prigovarati, nemojte stalno na okruženje, okolinu, tu smo se svi rodili, ajmo raditi posao, ajmo svaki na svoje, unutar svog okruženja i svojih mogućnosti biti što bolji, širiti tu kulturu, ne kulturu prigovora, nego kulturu konstruktivne kritike, pomaganja i prijedloga kako stvari rješavati.